Pozdrav dragi moji i selam naravno. Punimo paprike. Za početak paprike punim mesom i zapeću ih u rijeni. Za početak ću prvo da očistim ove brške, repiće, kako god hoćete, i da ih operem, pa ćemo onda ići sa daljim postupkom punjenja paprika. Paprike malo odsjedim. Ja ću nairendati 2 mrkve, 1 bancu luka, malo riže, pomiješati sa ovim mesom. I ja sam uzela onaj gotovi fant, nešto volim njegov okus koji ću također da stavim ovamo u meso. Sve skupa izmiješati, malo posoliti, pobiberiti, povegetiti i onda puniti paprike. Izrendala mrkvu i luk. Može i bijelog luka da se stavi, ali moji ne voli ukus bijelog luka, ja bi ga jela i dan i noć. Ovo sve ovako pomiješamo, rižu, mrkvu, luk, ulijem otprilike nepunu čašu mlaka i vode. Istresim i ovu smjesu koja je malo stajala. Znači ovo je gotovi fant. I sad ću malo da posolim, povegetim, mrvicu bibera i sve da izmiješam. Iako u ovom gotovom fantu ima svega ovoga. Ali eto, navika je navika. Malo bibera. I dodat ću malo suhog peršuna. Celer. Peršu. Ovako. Sad ćemo to sada izmiješamo. Malo ću ovu kiri tepsiju pouljiti i počinjem sa punjenjem. Punim ih tek toliko da ne pritisnem previše ovu smjesu kako riža bi mogla narasti, ili na kraju ostavim ovako kao jednu rupicu prstom, tako znam da će kad narastu fino da potpune paprike. Kraju sam s punjenjem. Paprike su malo krupnije. Nisam kod nas u trgovini našla ništa sitnije, a da bi trebalo ne sitnije malo. I otprilike da budu sve isti, ali eto, hajde. U ovu smjesu može ići malo i crvene paprike, ali ja na kraju kad budu pečene napravim kao zapršku, pa odozgo prelijem i kad to malo uvri, paprike budu gotove. Sad ovako ću naliti 1 čašu vode, malo ih ima i više, ali eto, malo ćemo ih ovako porijedati. Tako. Kad budu pretraje pečene, onda ću otvoriti, skinuti ovaj poklopac da malo porumeni i okrenuti sa strana da budu rumene. Paprike su gotove. Evo sad ću da napravim malo zaprške, znači ulijem malo ulja. To već svi znate kako ide. Izvinite. Ulijem malo ulja koje ću staviti malo brašna, propržiti, pa dodati crvenu papriku i onda ću da zalijem te paprike.
Inače se izvinjavam za svaki put što lupnem. Moja kuhinja rađena prije 20 godina, jednostavno što god čovjek spusti, kako god spustim, ono malo lupne. Ja se izvinjavam, nekad lupam malo manje, nekad malo više, nadam se da ćete mi oprostiti. Malo ja da uzmem ovakvu vrelu. Sad ovako kad sam ih zapršila, vraćam ih u ovu toplu renu 15 minuta. Paprike su gotove. Od mene za vas jedan lijep pozdrav i selam. Do narednog gledanja.